Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Marku. Pošto Isus nahrani 5000 ljudi, odmah prisili svoje učenike da uđu u lađu i da se prebace prijeko prema Betsaidi, dok on otpusti mnoštvo. I pošto se rasta s ljudima, otiđe u goru da se pomoli. Uvečer pak lađa bijaše posred mora, a on sam na kraju. Vidjevši kako se muče veslajući jer im bijaše protivan vjetar, oko četvrte noćne straže dođe k njima, hodeći po moru. I htjede ih mimoići, a oni, vidjevši kako hodi po moru, pomisliše da je utvara pa kriknuše, jer svi su ga vidjeli i prestrašili se. A on im odmah progovori, hrabro samo, ja sam, ne bojte se. I uziće k njima u lađu, a vjetar utihnu. I veoma se prekomjerno snebivahu. Još ne shvatiše ono o kruhovima, nego im srce bijaše stvrdnuto. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmokvaši, razmatramo danas 6. poglavlje Markovog evanđelja u kojem vidimo kako je zaista Isus prisutan u našem životu onda kada se čini da će strah pobijediti sve ono dobro što je u nama. Nećemo danas objašnjavati do u detalje svaku riječ iz ovoga odlomka, već ćemo ih jednostavno spomenuti, skrenut ćemo pažnju na njih, a onda neka svako od vas polako otvara značenje svih tih nekakvih stvari koje nailazimo. Sve se događa nakon što je Isus čudesno nahranio 5000 ljudi. I onda nakon svog tog događaja, kako kaže evanđelje, Isus prisiljava učenike da uđu u lađu i da odu na drugu obalu. Evo, to je jedna zanimljiva stvar. Isus prisiljava učenike ući u lađu. Može biti nešto poučno za život. Međutim, on sam ne ide s njima, nego se osamljuje i odlazi u goru moliti. Zanimljiva je ta potreba Isusova da nakon što se dogodilo nešto značajno tijekom tog dana, kao što je hranjenje 5000 ljudi, on ima potrebu to nekako u molitvi još dodatno proći. Šta se dogodilo? Kao da Isus nekako radi jedan ispit savjesti gdje još želi više zahvaliti Ocu za ono što se dogodilo. I onda kaže se, već su bili na sredini mora učenici, a Isus je bio na kraju i bila je već večer. I čini se da su oni vrlo udaljeni i učenici polako padaju u nevolje. Bore se sa vjetrovima, bore se sa nevremenom, stvari ne idu baš tako kako su mislili. Isus se čini vrlo odsutan. Međutim, to nije tako. Kako vidimo, Isus ih prati. Cijelo vrijeme ima potpun pregled situacije. Cijelo vrijeme je prisutan. I odlučuje se doći blizu njih. I što se onda događa? Oni misle da je utvara. Tako je to. U strahu su velike oči i onda nekada nam se čini i sam Bog sa svim onim dobrim što donosi u naš život može se zaista činiti kao utvara. Tu trebamo biti zaista vrlo, vrlo pažljivi. Kako ćemo prepoznati djelovanje Božje u našem životu? Ulazi s njima u lađu, smiruje se oluja i zaista prisutnost Isusova pobjeđuje onu jednu najveću čovjekovu kušnju, jednu od najvećih kušnja, to je strah. Kažu neki da suprotnost od vjere nije nevjera, već strah. Pa isto tako sjetimo se toga u našem životu kada imamo trenutke straha. Sjetimo se onih Isusovih riječi, ne bojte se, ja sam, hrabro samo.